Gospodine Pevec, na jesenskom sajmu ste imali najvišeg traktora, na najvišem mjestu, upravo je tu bio. A danas? A za ovaj 25. proljetni sajam međunarodni, ja sam upriličio 25 modela kosilica. 25 modela, različiti. 25 različitih modela. Ajde. 20 modela trimera i 15 modela traktora. To nisam imao ni u stvarnom vrhuncu peveca kad sam vodio. Znači ono što radim, želim raditi savršeno. Dobro. Stojim iza proizvoda jer su to najkvalitetniji na europskom tržištu i najvećih proizvođača. I to su Alpina, motori Stiga, Honda, Brixtreto. Servis osiguran ili se možda uopće ni nekvara? Ne, pa mi servis imamo osigurana, imamo direktno pristup u tvornici skladištu rezervnih dijelova, naručujemo tek toliko da imamo, ali od toliko traktora koliko smo prodali prošle godine, niti jednu reklamaciju nismo imali. Vidim sajamski popust do 20%. Pa to sam napravio nekoliko modela, da uvijek ja to napravim, određene modele, pa da privučem kupce. Neću reći ni da su najjeftiniji ili najskuplji ili nema tu kod mene najlošiji, nego jednostavno morate nešto odabrati. Tako da, recimo možda modele koje najviše sam imao, stavio sam na najveći popust. Popust je od 5 do 20%. Kako ste zadovoljni s ova prva dva dana? Odnosno treći, danas je treći dan. Pa ja sam zadovoljan, zato što je velika posjeta. Drugo, pozvao sam kupce da nas ovdje posjete i ovdje je stvarno veliki asortiman izloženi i mogu to ljudi vidjeti. Hvala lijepo. Evo ovdje ću pokazati najnoviji model koji smo izložili i vrlo interesantan. Po čemu je interesantan? Momentalno je prodat. Zapravo ovo je malčin. To je nešto što nedostaje na hrvatskom tržištu za brdovite terene. Evo ja ću ga čak i podignuti gore. Pogledajte ovdje. Znači idealan za našu Bilogoru. Idealan za brdovito terene i ljudi koji ili su vani, ili su možda na moru i oni koji ne mogu kositi travu svaki tjedan, ovo je nešto što može kositi nakon 2-3 tjedna, mjesec dana, jer same je travu. I korov sav, jel? Da, vrhunski stroj i sigurno sam najpovoljnija cijena na tržištu, na sajmu. Dobro, cijena vjerojatno nije tajna, recite koliko je. Cijena nije niti 2000 eura. Može i na otplatu. Ja uvijek kad nešto ponudim novo, da je to onda upravo atraktivno. Jer vi malčana ne možete ispod 4000 eura naći na tržištu. Ide i na kredit? Na 36 rata. Sva roba može ići i na rate, ali za gotovinu dajem popusta. Zavisi 5, 8, 10%. Svaka čast. Ovo niste imali na jesenskom sajmu. Nisam. Što je to? Da, ovo je Rider Castle Garden, znači proizveden isto u Stigi. Jedan kvalitetan stroj i nije mu pretjerana cijena. Znači isto je vrlo povoljna cijena i sada na sajmu mu dajem 10% popusta. Ovdje su isto interesantne posebne kosilice sa tri ove na mjestu koje smo. Ova dva modela kosilica, kotač zakretni. Ovdje su oba dva zakretna, jel? A to znači koja je prednost ove kosilice. Da možete, gledati.
to je prednost te kosilice, da sa dva prsta, sa jednim prstom, da ne kažem, skrećete u radu. To su najnoviji modeli i vrlo prihvatljivi za tržište. I naravno, jednostavno podešavanje. Znači, sa jednom rukom učite podešavati ili gore ili gore. Znači, kvaliteta uz malu cijenu i jednostavan rad. Tako je. I to su motori od po 200 kubika. Imamo i najskuplja kosilica. Koja? Ovdje imamo fondine, motore, Hondi motor 170 i ovdje je Hondi motor 200 kubika. Zatim tu je Brixov motor. OHV ST170, opet Brixov motor, Brixov Alpina, Stigl motor, Hondin motor na alpininim strojevima, Hondin motor, ST140 i ovdje su ovo sad dalje Stigl motori. Iako i ovdje imamo Hondinog motora i ovo je vrlo interesantna kosilica 53 cm širine, bacanje na stranu. Znači to je tražena kosilica. Zatim tu su ove manje. Što to točno znači bacanje na stranu za one koji tek počinju? A kad je velika trava i one koji ne želi skupljati travu, nego jednostavno pokositi i ostane. I ostaviti. Ostaviti travu. Odmajno. Zima nam je prošla, tako da za sljedeću zimu ljudi se sad već pripremaju za drva. Ovdje imamo kalaž drva. Da. Vrhunska stvar i ja ga doma imam, milina je kalati sa njime. Baš užitak, da ne kažem, jel? Ovdje se osvježavaju na svježini vode. I ovdje su sada traktori koji su svi bacani na stranu. Od najmanjeg, ovo je vrlo interesantno što ima hidropogon napred nazad. Zatim, ovo je traktor, interesantno zato što ima dva cilindra. Kao što vidite gore, ali piše Castle Garden, ali Stigl motor. Znači, svi su Stiglini motori, proizvodnja Stiga. Isto kao i onaj crni. Ovo je nešto jeftinije jer je jednocilindrični motor gore. I tamo još ima agregat, možemo ovdje proći. Može. Zatim izlažemo nekoliko modela agregata. I ovdje imamo motokultivatore. Vučeni motokultivator, kopačica kako ju zovemo. Ovo je moja. Da je prodana. I upravo je ovdje jedna otišla sada, Hondina kopačica. I to je to. Ali ima i ovo još i manje. Međutim, ljudi rezerviraju tako da već u utorak i srijedu podižu kopačice, dolaze u trgovinu preuzimati. I ovdje je slavljenica koja slavi rođendan danas. Ali sigurno nećeš reći koja je. Moja crna višnja. Koji je ono, 45. ili 55. rođendan? 45. E pa onda sretan rođendan višnja. Hvala ti, hvala ti. Eto, moj 55. bio. Kao i moj 50. Da. E,